Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji emisije Susjedne općine Podravskog radija. U današnjoj emisiji nalazimo se u susjednoj općini Pitomača s razlogom, jer općina Pitomača u mjesecu lipnju slavi svoje dane. Dane općine Vidovo 2021. Upravo zbog toga razgovaramo s voditeljicom turističkog ureda turističke zajednice općine Pitomača, Ivonom Pankas. Ivona, dobar dan i dobro nam došli u program Podravskog radija. Dobar dan i puno vam hvala na pozivu. Vidovo 2021. ove godine održava se u posebnim okolnostima zbog pandemije koronavirusa. Kao prvo, molim vas, predstavite nam program Vidova i kako to izgleda u odnosu na protekle godine. Da, evo, ja se unatoč tome što se kao i svi ostali eventi, tako i ovaj naš program Vidova održava pod malo drugačijim okolnostima, doduše svi moji kolege u mojem sektoru, pa tako i ja sa svojim kolegama, dugo smo čekali zapravo na sve one odluke koje će se donijeti vezano za održavanje evenata, ali bez obzira, evo, velim na to, ja se i dalje smijem jer sam sretna što uopće imamo priliku da održimo naše dane, da počastimo na neki način ne samo naše mještane nego i posjetitelje iz susjednih općina i naravno da na neki način ipak pridonesemo kompletnom razvoju turizma na području općine Pitomača. Bilo je vrlo teško kada smo u početku razmatrali sam program, zato jer naši mještani, a i naši posjetitelji su navikli da se dani općine Pitomača održavaju minimalno 2 tjedna. Odnosno, mi smo uglavnom imali ta 2 tjedna kroz koje smo održavali razno razne evente, manifestacije i događanja, bilo da su oni kulturnog, sportskog ili zabavnog karaktera. Ali evo, nekako smo uspjeli sve to sažeti u ova 3, odnosno 4 najvažnija dana i zapravo naši dani počinju u petak 11. lipnja, gdje smo se zapravo bazirali na onu našu najmlađu populaciju. I u tom smislu održavamo jednu kazališnu predstavu koja se naziva Šašava avantura, a u kojoj će eto, naši najmlađi mještani se upoznati sa jednom prigodnom i simpatičnom pričom o tome što je zapravo pravo prijateljstvo. Evo, srećom pa smo uspjeli sve to nekako iskombinirati, pa naši dani i općine započinju u petak 11. lipnja. Kada smo namijenili jedan poseban dan samo za djecu, odnosno za naše najmlađe općine. U dvorani Doma kulture s početkom u 16 sati odvija se jedna kazališna predstava kroz koju će eto, naši najmlađi mještani se moći upoznati sa tematikom pravog prijateljstva, a opet kroz jedan zabavan način, odnosno i kroz ples, i kroz glumu, i kroz glazbu. Tako da evo, pozivam svu djecu i naravno mame, tate i bake da dođu i da pokažu interes za ovo naše događanje za naše najmlađe. Koliko dana traje ovogodišnje Vidovo u Pitomači i koji je glavni dan za događanja? Pa evo, već smo i ranije spomenuli, ovogodišnje Vidovo s obzirom na to kako je bilo prijašnjih godina je u puno manjem opsegu, ali zato kvalitetom nismo štedjeli. Traje 3, odnosno 4 dana uključujući biciklijadu, a glavni dan je naša subota, tradicionalno kada imamo kuhanje gulaša, pretpostavljam da će tada biti najviše posjetitelja. Kako izgleda taj događaj kuhanje gulaša i tko se sve može prijaviti i ima li nagrada možda za natjecitelje, odnosno sudionike kuhanja gulaša? Da, pa to je zapravo već jedno vrlo, vrlo tradicionalno natjecanje, međutim ove godine smo ga odlučili malo proširiti, odnosno u 17 sati u subotu će započeti natjecanje u kuhanju guričkog paprikaša zapravo i u pripremanju kotlovine. Poželjno je da sve ekipe budu na trgu već do 16 sati kako bi uspjeli preuzeti sve namirnice i pripremiti se za svoje za pokazivanje svojih kulinarskih vještina. A ono što je još zanimljivo, osim toga natjecanja, u isto vrijeme na trgu će se odvijati i predstavljanje vinogradara s našeg područja i također će biti proglašenje pobjednika izložbe vina koja se održala ove godine, a koju su naši članovi Udruge vinara i vinogradara Aršan Pitomača odradili već u ranijim terminima. Osim vina, naravno, ovdje ćemo iskoristiti priliku i vrlo nam je drago da možemo se ponositi i pokazati i našu pitomačku pivovaru koja nas evo, svake godine prati na svim manifestacijama i
i ove godine tako će isto za Vidovo biti prisutni. U 20 sati nas očekuje jedan koncert. Koncert je grupe Jurice Pađena i Aerodroma u organizaciji Centra za kulturu Drago Britvić. Eventualno za subotu je još važno spomenuti vezano uz natjecanje u pripravi goričkog paprikaša i gotlovine, da organizator osigurava glavnu namirnicu, odnosno meso, a sve ostalo ekipe donose sa sobom. Svaka ekipa se naravno natječe u pripremi jednog jela i tu smo ostavili na odabir ekipama da si odaberu u kojem jelu se žele natjecati. Naravno da smo za sve ekipe pripremili zahvalnice, ali za one najbolje, za tri najbolje ekipe iz svakog područja ćemo dodijeliti i vrijedne nagrade. Prijave traju do 9.6. na broj mobitela 092 34 77 064. Ko se sve može prijaviti? Samo iz općine Pitomača, sudionici ili iz drugih općina? Naravno da se na naše natjecanje mogu prijaviti sudionici iz susjednih i iz drugih općina. Ipak smo mi jedna općina koja puno ulaže u turistički razvoj i svaki gost i svaki posjetitelj je i više nego dobrodošao. U emisiji Susjedne općine Podravskog radija, drage gledateljice i gledatelji i slušatelji Podravskog radija, gošća nam je Ivona Pankas, direktorica turističkog ureda Turističke zajednice općine Pitomača. Pričamo o danima općine Pitomača Vidovo 2021. Nedjelja, dan u općini Pitomača, je dan za tijelo i dušu. Je, tako je. Evo, nekako smo osjetili potrebu da svaki dan ima svoj naziv, a dan za tijelo i dušu je stvarno doslovno dan za tijelo i dušu, jer se u dopodnevnim satima organizira hodočašće biciklista i pješaka na križnicu, a sve povodom obilježavanja dana Svetoga Antuna, koji na kraju krajeva ima i svoju kapelu upravo na križnici na našem jednom turističkom biseru. Vezano uz te dvije ture mogu reći da se biciklisti okupljaju u 9 sati na našoj tržnici i da se biciklijada vozi od tržnice, odnosno centra, sve do križnice, a da naši pješaci imaju organizirano hodočašće od aerodroma u Dravskoj ulici preko naše nove staze Banov Brod, kroz Viseći most i opet do križnice do kapele, i oni se okupljaju u 8 sati. Ono što je još možda malo atraktivnije za sve naše hodočasnike je to da kad jednom dođu na cilj kod kapele, da ih tamo čeka i podjela majica i naravno i zakuska. Nakon toga imamo naravno i program opet na Trgu kralja Tomislava. Program se odvija od 19.30 sati, gdje će u dvorani Doma kulture održati se jedan koncert sa predstavljanjem nosača zvuka Gdje zvira kaj, na kojem će nastupiti brojna zvučna imena poput Barbare Otman, Barbare Suhodolčan, Đuke Čajića i brojnih drugih. A ulaznice za sve one koji su zainteresirani mogu nabaviti u pretprodaji, a pretprodaja je na kiosku Vrabac po cijeni od 25 kuna. Nakon samoga koncerta u dvoranu Doma kultura selimo se opet na Trg kralja Tomislava, gdje će se održati jedan program pod nazivom Spot Brajde. Unutar tog programa biti će predstavljanje udruga, OPG-ova, i to će sve krenati od 20 sati i 30 minuta, a zakusku za sve prisutne, znači i za sudionike koji će izlagati, ali i za naše posjetitelje, pripremaju članovi lovnih i ribolovnih društava s područja općine Pitomača. Osim bogatog kulturnog i enogastronomskog programa koji nas očekuje u samu nedjelju, također smo pripremili i glazbeni program, odnosno tamo će nam nastupati kvartet Gubec zajedno sa svojim gostima s početkom u 20 sati 45 minuta. U ponedjeljak 14. lipnja je svečani dan, odnosno kako to i priliči u svakoj općini, tako će i naša općina, odnosno naše općinsko vijeće imati svečanu sjednicu, a prije same svečane sjednice na Trgu kralja Tomislava kod spomen obilježja u 17.30 sati biti će polaganje vijenaca za sve poginule branitelje. I imamo još jednu najavu za subotu 19. lipnja. Tako je, da. Zapravo ono što sam spomenula, 3, odnosno 4 dana, taj četvrti dan je zapravo predodređen za našu tradicionalnu pitomačku biciklijadu, koja će se održati, kako ste i sami rekli, u subotu 19.6. u organizaciji rekreacijskog društva Zeleno srce Pitomača. Skupljanje sudionika biti će u 9 sati ispred Doma kulture. Vozit će se dvije staze, zelena i crvena.
Prijave traju do 13.6. Možete se, svi zainteresirani se mogu prijaviti na kiosku Vrabac uz obveznu uplatu simbolične kotizacije od 10 kuna. Ivona Pitomača je nadaleko poznata i po festivalu pjesme Podravine i Podravlja koji se održava baš za samo Vidovo, no prošle godine, a i ove godine, on nije bio održan. Hoće li i kada će možda ipak biti održan? Sam festival tradicionalno neće biti održan za dane općine Pitomača, ali u najavi je da bude održan u jesen. Osim za dane općine Pitomača, turizam u Pitomači je dosta razvijen. Koji su nekakvi planovi što se tiče turizma vezano za općinu i okolicu do kraja godine, Ivona? Pa da, evo, mene izuzetno baš veseli. Mislim da sve kolege u sustavu, bilo da se radi o privatnom ili javnom sektoru, činjenica da su te sve skupa zajedno mjere ipak malo popustile, da je cijepljenje ipak dalo nekakve rezultate, da prodišemo u tom nekakvom turističkom smislu. Ja vjerujem i evo ovim putem kao prvo stvarno želim čestitati i zahvaliti se kompletnom privatnom sektoru turističkom s područja općine Pitomača na izuzetnom trudu, na izuzetnom radu, na velikoj hrabrosti i upornosti koje su zadržali kroz ove dvije, ako već mogu reći, i dvije godine koje su bile izuzetno teške i strašno izazovne, ali evo ga, dočekali smo i to da se možemo ponovo pokrenuti, da možemo ponovo realizirati ono na što smo čekali, ono što smo planirali pa smo morali obustavljati. Mene isključivo veseli ta činjenica da smo nekako u svim tim svojim projektima, bilo da se radi u nekakvom manifestacijskom tipu projekata ili da se radi o nekakvoj gradnji projekata, gradnji nekakvih novih atrakcija, konstantno u određenoj komunikaciji sa našim privatnim sektorom, jer to je zapravo ono što nas u budućnosti može označiti kao uspješnu turističku destinaciju. Eventualno bi možda samo najavila od manifestacija još i to da se veselimo što ćemo, ako se nastavi ovakav trend, moći održati i našu tradicionalnu manifestaciju, a koja se odvija u cijelom svijetu, to je Bing Jump na Križnici, odnosno na našem izletištu na Križnici, gdje ćemo opet moći odraditi sve one i sportske i rekreacijske i zabavne i enogastronomske aktivnosti koje smo mogli raditi i prije ove pandemije i prije svih ovih zabrana. Još jedna stvar, meni osobno srcu draga, je naša enogastronomska manifestacija Dan pečenjakov, koji se tradicionalno odvija krajem 7. ili početkom 8. mjeseca, ali to je ono gdje se mi ipak malo moramo prilagoditi prirodi, pa ne bi još govorila o konkretnom datumu. Što se tiče ostalih projekata, i sami ste spomenuli da konstantno radimo i da konstantno ulažemo sredstva, naravno, a koja izvlačimo iz određenih i razno raznih EU fondova, ali i fondova Republike Hrvatske. Mogu ovdje navesti ono što vjerojatno slušatelji će najlakše prepoznati, a to je naš projekt posjetiteljskog centra u Križnici i naš projekt turističkog informativnog centra na Kladarskom bregu u našem Vinogorju. Raduje me činjenica da ove godine, do kraja godine, zapravo završavamo jedan od njih dva, a to je posjetiteljski centar na Križnici. To će biti jedan interpretacijski centar rezervata biosfere Mura, Drava, Dunav. To je vrlo vrijedan projekt i zapravo na neki način smatramo da će to izuzetno doprinijeti razvoju ne samo turizma na području općine Pitomača, nego i na području Virovitičko-podravske županije, s obzirom na to da je poznata činjenica da u Noskovačkoj Dubravi postoji već jedan takav sličan centar, ali sa malo drugačijom tematikom, koji opet nadopunjava ovaj naš budući. Eventualno važno je tu još napomenuti da mi u našem posjetiteljskom centru, odnosno u tom interpretacijskom centru na Križnici, nećemo imati ugostiteljski objekt, odnosno nećemo usluživati nikakvu ugostiteljsku djelatnost iz razloga jer jednostavno ne želimo stvarati konkurenciju u našem privatnom sektoru. Već je to zamišljeno na način da smo mi zapravo napravili nešto što je nadopuna
našim ugostiteljima, što će našim ugostiteljima na neki način biti jedan vjetar u leđa, da još više rade, da još više zavole svoju Pitomaču, svoju Križnicu i na kraju krajeva turizam i svoju županiju. Drugi od navedenih projekata je projekt na Kladarskom bregu, odnosno radi se o turističkom informativnom centru u našem Vinogorju. To je bila naša želja već jedno duže vrijeme. Evo, hvala Bogu, sredstva su nam odobrena preko Interreg projekta. Radimo ih u suradnji sa našim mađarskim partnerima. To će biti izgrađen jedan prekrasan vidikovac sa razno raznim popratnim sadržajima, od biciklizma, od nekakvih šetačkih tura do manifestacijskog dijela, ali unutar samog projekta će se izgraditi i jedan vinski podrum koji će opet s druge strane objedinjavati sve naše vinare s područja općina Pitomača koji se ozbiljno bave proizvodnjom i prodajom vina i koji će na taj način kroz opet i kroz manifestacije, ali i kroz nekakve možda eventualno ugostiteljske sadržaje moći prezentirati i prodavati svoje vino i svoje proizvode. Tako da evo, stvarno se veselim i svim soft aktivnostima. Ono što me također raduje je činjenica da ćemo mi uskoro završiti jednu soft aktivnost vezanu za projekt koji radimo na Križnici, a to je edukacija licenciranih turističkih vodiča. Pet ljudi s područja općine Pitomača će imati licencu za provođenje turističkih tura po općini Pitomača, ali ne samo po općini Pitomača, nego će biti specijalizirani i za Virovitičko-podravsku županiju, što ja ne znam da li se uopće do sad i moglo. Naravno da je nemoguće pobrojati sve projekte i lijepo je da se i turizam opet budi, naravno kao i sve ostalo, usprkos ovoj pandemiji koja je, nadamo se, pri kraju. Za sve one koji žele saznati više informacija, mogu li vas naći na internetu i kome se i gdje mogu obratiti? Naravno, mogu i nas naći i na internetu i na društvenim mrežama. Uglavnom sve ono što se događa na području općine Pitomača, a vezano je uz turizam, kulturu ili sport, sve informacije se mogu naći i na službenim stranicama općine Pitomača i na službenim stranicama turističke zajednice općine Pitomača i naravno na službenim stranicama Centra za kulturu i društvenim mrežama popratno u sve stranice. Puno vam hvala Ivona na svim ovim informacijama. Evo, za kraj ću vas još ostaviti samo da pozovete evo sve slušatelje Podravskog radija i gledatelje naravno da posjete dane općine Pitomača. Da, evo, i u svoje ime, ali naravno i u ime svih onih udruga, u ime našeg komunalnog poduzeća koje tu isto doprinosi puno, u ime svih naših izvođača i ostale operative. Evo, ja vas lijepo i srdačno molim i pozivam vas da nam se pridružite na programima koji su vezani uz dane općine Pitomača i da istinski uživate u pravom podravskom doživljaju. Puno vam hvala, Ivona. Hvala vama na pozivu.